Pripremno ročište odgođeno. SDP-ov Barač poručio grad i DPDS žele nas zastrašiti povećanjem vrijednosti predmeta spora. Nacionalni je dan borbe protiv nasilja nad ženama. U županiji ove godine zabilježen 161 slučaj nasilja u obitelji. Već od iduće godine za upis u srednju školu gledat će se rezultati postignuti na nacionalnim ispitima na kraju 8. razreda. Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Godinu i po dana nakon što su Jadran Barać i dva bivša dubrovačka gradonačelnika Vido Bogdanović i Andro Vlahušić podnijeli tužbu kojoj se predlaže proglašenje ništetnosti ugovora između grada i Društva prijatelja Dubrovačke starine, održano je prvo ročište. Laura Domitrović. Glavni cilj tužbe, ističe Barać, je vraćanje upravljanja i gospodarenja zidinama u zakonske okvire, jer kako kaže, sadašnji način DPDS-ovog upravljanja nije u skladu s propisima. Znači, taj ugovor nema vremenskog ograničenja. Sad zamislite šta to znači pravno. Znači, zauvijek ste predali nekome najvrijedniju nekretninu. Znači, to su zapravo najveća vlasnička prava. Jedino što ne mogu naprijed, ne mogu prodati nekome. Ugovor s Društvom prijatelja Dubrovačkih starina ima svoj nekakvi vremenski kontinuitet koji je bio tokom cijelog niza godina i svi koji su ga potpisivali do sada su tvrdili da je naravno ugovor apsolutno ispravan. Ja ne mogu vjerovati da bi netko potpisao ugovor znajući svjesno da ide naštetiti gradu. Dakle, upravo to danas tvrde bivši gradonačelnici Bogdanović i Vlakušić. Tako da će biti zanimljivo čuti pravorijek suda. Ono što najviše muči tužitelja je netransparentnost u radu DPDS-a. Javnost ne zna koliki su troškovi i što to društvo zapravo radi. Barać ističe kako je veliki problem što sprječavaju Zavod za obnovu u svom radu. Zakon je predvidio da se Zavod za obnovu isključivo financira njihove sve zakonom predviđene djelatnosti, da se financiraju od 50% neto prihoda od ulaznica. Na današnjem ročištu tuženi su željeli povećati iznos spora. Žele nas zastrašiti drugim riječima, jer mi naravno ne raspolažemo financijama kojima oni raspolažu. Oni stalno nameću narativ da je vrijednost spora prihod, ako se ne varam, iz 2018. ili iz 2019. ali mislim da je iz 2018. koji iznosi 150 milijuna kuna. Ugovor s DPDS-om potpisao je bivši gradonačelnik Vido Bogdanović, jedan od tužitelja današnjeg spora. Praktički dva bivša gradonačelnika koja su potpisivali te i takve ugovore tvrde da su na štetu grada Dubrovnika potpisali ugovor. Ukoliko se uistinu pokaže da su oni svjesno potpisali štetan ugovor, da će onda uslijediti naravno i kaznene prijave prema osobama koje su onda svjesno i oštetili grad Dubrovnik. Na ročištu nisu bili prisutni bivši gradonačelnici Bogdanović i Vlahušić. Na današnjem pripremnom ročištu odlučeno je kako će se sve nastaviti u 18. siječnja. Tada bi se trebalo odlučiti i imaju li tužitelji legitimno pravo pokrenuti ovaj spor, te kolika će biti njegova vrijednost. Prvi je dan jeseni, a ujedno je i Nacionalni dan borbe protiv nasilja nad ženama. Još od 2004. godine na ovaj način se senzibilizira društvo na problem nasilja nad ženama. Poruka je jasna, nasilje se ni u kojem obliku ne tolerira. Nacionalni dan borbe protiv nasilja nad ženama obilježava se baš danas, u spomen na tragediju kad su tijekom sudske parnice ubijene i odvjetnica i tužiteljica i sutkinja. O nasilju nad ženama u hrvatskom društvu nerado se govori. Stigmatiziraju se žrtve, još uvijek se govori da je bolje šutiti, da za mir u familiji, za ovo, za ono, i onda mislim da u tom smislu teško se može samo sudstvo ili samo represivni aparat. Dok se svi ne počnemo mijenjati, slabo će biti koristio toga. I sam imam jedan osjećaj krivice jer jednom sam i sam prešutio i to me grize i dan danas. Jer trebalo bi to institucija koja je zadužena za to da žene zaštite da ne dolazi do tih situacija koje dolazi. Obiteljsko nasilje u našoj županiji u ovoj godini poraslo je za čak 60%. Porast su zabilježili i drugi krajevi Hrvatske. Kao jedan od razloga navodi se i izolacija zbog korone. Ove godine zabilježili smo 161 takav slučaj, dok ih je prošle godine bilo 97. Dakle, u ove brojke spadaju samo kaznena djela, ne i prekršaj, dakle oni teži oblici nasilja nad ženama. Nasilje se događa u tišini iza zatvorenih vrata. U onom trenutku kada počnemo razgovarati o tome i priznamo da se nasilje događa nama, tu, našim susjedama, sestrama, tetkama, rodicama i prijateljicama, imamo mogućnost da dođemo do rješenja
problema. Često se događa da žrtve koje prijave nasilje ne dobiju potporu institucija, ali dožive osudu okoline. Dosta puta se u našem društvu događa da žrtve nasilja, ne samo žene, ne prijave ono što im se događa kod kuće. Što mislite, zašto je to tako? Patrijarhalni odgoj. To bi trebalo sve pozatvarati i pobrinuti se o tome, a to najviše tu trebaju da učine dosta i socijalni radnici koji manje više rade i ne rade. U našoj županiji nije zabilježen veći broj težih oblika nasilja, poput ubojstava i teških tjelesnih ozljeda. Najveći broj zabilježenih slučajeva su prijetnje. Evo, ja bi i ovom prilikom htjela istaknuti da je nasilje nad ženama, odnosno nasilje generalno, društveni problem. Dakle, kompletno društvo mora reagirati na svaki oblik nasilja, i policija, i sudstvo, i mediji, i dakle svi susjedi. Moja poruka bi bila, dakle, da se ne šuti ukoliko bilo tko primijeti neki oblik nasilja, svakako ga pozivamo da se bez ustručavanja javi policiji na broj 192. Pomalo stvari se mijenjaju, malim koracima idemo naprijed, bitno je da ne tapkamo u mjestu i u mraku. Nasilje je društveni problem, stoga zajedno prekinimo šutnju, poruču iz MUP-a. U posljednje 24 sata zabilježeno je 144 nova slučaja zaraze koronavirusom. Ukupno je aktivnih slučajeva u Hrvatskoj sada 1894. Među njima je 278 pacijenata na bolničkom liječenju. Od toga su na respiratoru 24 pacijenta. Dvije osobe su preminule. U samoizolaciji se trenutno nalazi 9822 osobe. U Dubrovačko-neretvanskoj županiji u posljednje 24 sata zabilježeno je 7 slučajeva zaraze koronom. Riječ je o jednoj muškoj i dvije ženske osobe iz Dubrovnika, dvije ženske osobe iz Metkovića, jednoj muškoj osobi iz Konavala te jednoj ženskoj osobi iz Župe Dubrovačke. S obzirom na nove upute Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo o skraćivanju samoizolacije u pojedinim slučajevima, danas je povećan broj izliječenih osoba, njih 32. U Općoj bolnici Dubrovnik hospitalizirano je 20 osoba pozitivnih na koronavirus, od čega su na respiratoru 3 osobe. U samoizolaciji se nalazi 435 osoba. More na 117 županijskih plaža proglašeno je morem izvrsne kakvoće. Prema programu utvrđivanja kakvoće mora na morskim plažama Dubrovačko-neretvanske županije za 2020. godinu, Zavod za javno zdravstvo Dubrovačko-neretvanske županije obavio je 9. redovno ispitivanje mora na 120 plaža u periodu od 8. do 18. rujna. Uzorci mora na svim plažama odgovarali su uvjetima uredbe o kakvoći mora za kupanje. Od ukupno 120 plaža, more na 117 plaža ocjenjeno je kao more izvrsne kakvoće. More na plaži Rači Čišće na Korčuli i plaži Ušće u Opuzenu ocijenjeno je dobrom ocjenom, a more na plaži Prigradica na Korčuli ocijenjeno je zadovoljavajućom ocjenom. Osmi razred od iduće godine bit će nešto stresniji. Naime, promijenit će se način na koji će se osmaši upisivati u srednje škole. Donosimo prve reakcije ravnatelja osnovnih i srednjih škola. Učenike osnovnih škola uskoro očekuje još jedan izazov. Iduće godine uvodi se mala matura, odnosno nacionalni ispiti na kraju osmog razreda. Radi li se o boljoj evaluaciji pred upis u srednje škole ili samo dodatnom stresu za učenike, još je rano za reći. Ako gledamo mature u srednjim školama, to je na nacionalnoj razini isto. Znači, vrednuje se znanje učenika u cijeloj državi, znači i ispiti su isti svugdje. Ne samo vrednuje znači za učenika, nego vrednuje se po jedinim školama, kako je koji predmet prošao, kako su učenici, tako da dobijemo nekakav vrijednost nekakvog sustava, možda gdje treba malo pojačati, gdje treba malo smanjiti i tako dalje, neke stvari dobijemo plus i minus. Uz ocjene iz osnovne, tako će za upis u željenu srednju školu biti vrlo važni rezultati postignuti na maloj maturi. Za srednje škole to može biti dobra promjena. Mi znamo da je logično da su same osnovne škole unutar sebe heterogene, a kamoli razne škole iz raznih dijelova grada i županije, mi ne možemo tu ocjenu smatrati definitivnom procjenom znanja i kvalitete učenika koji se dolazi upisivati u bilo koju srednju školu. Tako da s te strane mislim da bi državna, odnosno mala matura, kao i svako vanjsko vrednovanje, bila itekako korisno i kvalitetno rješenje, jer se državna matura u mnogo čemu takvim pokazala. Ovakav ispit na razini države mogao bi riješiti probleme s upisima u srednje škole koji su nastali ove godine uslijed korona krize.
Ova godina je bila nekako posebna što se tiče upisa, zato što je velik broj učenika došao s jako velikim visokim ocjenama. Tako da smo mi recimo u jednom usmjerenju primili učenike koji nisu imali ispod 77 bodova. To je bila stvarno eksplozija i dosta djece ostalo neupisano koji su stvarno odlični. A vjerujem da je zbog korone i online nastave i svega možda kriterij ocjenjivanja bio malo blaži i da je zbog toga bila tako velika navala i tako visoki broj bodova. O detaljima male mature još se ne zna puno, sve ovisi o tome kako će se ona provoditi, a nakon toga će se pokazati koliko su ocjene doista mjerilo znanja. A osnovnu školu Montovina danas su mučile i druge brige. Iako su se mnogi zabrinuli kako će im cijela smjena danas proći bez vode, čini se kako su iz vodovoda ovaj put ipak puhali na hladno. Roditelje učenika osnovne škole Montovirna sinoć zabrinula obavijest iz vodovoda kako u školi neće biti vode danas od 8.30 do 14 sati. Roditelje zanimalo kako je moguće da nova škola koju pohađa skoro 500 djece u jednosmjenskoj nastavi ostaje bez vode pola dana. Na kraju se ispostavilo kako je riječ o lažnoj uzbuni. Iz vodovoda su pojasnili kako je zatvaranje vode u osnovnoj školi Montovirna bilo potrebno kako bi se saniralo puknuće cjevovoda u obližnjem parku Čokolinu. S obzirom da je cjelokupni obim kvara u prvom trenutku bio nepoznat kako bi osigurali da djeca i nastavno osoblje u toj školi ne dođu na nastavu bez vode, u javnost je preventivno poslana obavijest najavom sanacije do 14 sati. Konačna sanacija ovog kvara bit će izvedena u narednom periodu u dogovoru s predstavnicima osnovne škole Montovirna. Ja ću vam iskreno reći, ja sam došla, popili smo svi kavu, čak smo, neki su rekli da imamo onu vodu u zbornici, ali ja nisam stvarno primijetila da nema vode. Evo tu je naš, ja stvarno ne znam, cijelo vrijeme i na toaletima i svugdje je bilo vode, sad možda bi trebalo pitati učiteljica. Ja odista, bilo je naziv, jesu li oni nešto promijenili za popodne, što će biti, ne znam. ISN kao najveća studentska neprofitna organizacija u Europi u Dubrovniku već 12 godina ujedinjuje studente iz cijele Europe. U tijeku su upisi novih članova. Kelly Glavinić. Još 2012. nekoliko dubrovačkih studenata pri povratku sa studija iz inozemstva odlučilo je osnovati ogranak u Dubrovniku i tako pokrenuti jednu predivnu priču. Naša misija je zapravo da pomažemo studentima, onim stranim i domaćim, na način da stranim studentima zapravo omogućimo što bolji boravak u lokalnoj zajednici organizirajući različite aktivnosti, a domaćim studentima da ih potaknemo na studentsku mobilnost. Prilikom početka nove akademske godine u potrazi su za novim članovima. Napominju kako organizacija okuplja sve mlade ljude, a ne samo studente. Naša udruga svoje aktivnosti vrši na način da svaki član udruge svoje vještine izoštri, te da sutra kada izađe na tržište rada može biti kompetentan u bilo kakvom području u kojem se on razvijao. ISN Dubrovnik može se pohvaliti i nagradom za najbolje organizirana putovanja koju su dobili od Nacionalnog odbora ISN-a Hrvatske. Dva puta u godini organiziraju putovanja po Hrvatskoj kako bi stranim studentima i Erasmusovcima pokazali i ostale gradove lijepe naše. Svaki tjedan nastojimo organizirati barem jednu do dvije aktivnosti, tako da praktički već imamo nekakav plan za nadolazeće studente koji će se zapravo priključiti našem sveučilištu od 1. listopada, te tu smo im pripremili zbir aktivnosti kao što su različite zabave, restorani, izleti, sportske aktivnosti, izleti i slično. Ovaj semestar stiže 36 stranih studenata, dok ih je lani bilo 50. Studenata će biti manje, ali kako kažu, kvaliteta programa neće pasti te očekuju uspješnu akademsku godinu pred sobom. Unatoč COVID-u i raznim mjerama, program kazališta Marina Držića za kraj rujna i u listopadu je itekako bogat i po premijerama i gostovanjima. Koja je predstava prva na rasporedu i što sve čeka gledatelje na daskama koje život znače, zna Mirela Zijedić. Žena bomba, leda, tramvaj zvan žudnja, samo su neki od naslova koji nas čekaju u rujnu i listopadu na daskama kazališta Marina Držića. Ovaj petak program kreće s premijerom žene bombe Ivane Sajko sa Srđanom Šimunović u glavnoj ulozi. Ona u svojim dramama, tako i u ženi bombi, propituje sve ono što bi bilo postavljeno tako kako jest aristotelovski. Ona to propituje, izvrće,
ne postoji sukob lica, postoji sukob same žene, njezine svijesti i onoga što se događa u njezinoj glavi prije nego što će izvršiti taj teroristički čin. Tekst Žena bomba napisan je 2004. godine. Njena radnja je što se događa 12 minuta i 36 sekundi prije nego što će okinuti okidač. To je strašno zanimljivo jer ženska lica jako teško dolaze u prvi plan, propituje i taj jedan feministički trenutak, tako da je ona i zbog toga važna u hrvatskom pismu. Predstava je napravljena u suradnji s glazbenicima Filipom Merčepom i Aleksom Brajkovićem. Iznimno nam je drago da smo mogli zapravo sad stvarno napraviti na tako jedan zanimljiv tekst, da smo mi mogli uskočiti sa jednim našim elementima elektronike i s jednom glazbom koju smo zapravo sada eto baš ovih zadnjih tjedan dana radili, intenzivno radili. I da, baš na taj dramski tekst nama se rodile muzičke ideje i to je sad eto rezultiralo time da će to zapravo postati stvarno bomba projekt. Uglavnom radi se, što se tiče Filipa i mene, ovdje o jednom elektroakustičnom performansu koji je u biti suport srđeni i dramskom tekstu. I tako da je u biti mi unosimo elemente sound dizajna, multimedije. Osim Žene bombe, koju dubrovačka publika silno iščekuje, na repertuaru su još dvije premijere. Da Ledu Miroslava Krleže ne treba posebno najavljivati. Svako se nekako u toku svog obrazovanja na neki način sreo s Krležom i drago mi je da HNK Šibenik dolazi u našu kuću baš s ovom predstavom. I to je neka vrsta najave koprodukcije velike koju ćemo raditi sa HNK Šibenikom. Kroz 10. mjesec nas još očekuje premijera Zlatnog libra, dakle nakon uspješne premijere na Dubrovačkim ljetnim igrama. Premijera će biti u kazalištu, reprize Kate Kapuralice, prosidbe i gostovanje Zagrebačkog kazališta mladih. Žena bomba poklon je kazališta svim Dubrovčanima za početak nove sezone. Proteklog vikenda održan je prvi turnir Južne divizije Flag Football Lige. Dubrovnik Sharks je slavili su u obje utakmice, a derbi protiv Splita pratile su i naše kamere. U nastavku pogledajte što je zapravo Flag Football. Vizualno vrlo atraktivan sport, što zbog igre, a što zbog opreme, no pravila mnogima manje atraktivna i manje popularna, no ne treba biti tako. Evo i zašto. Hrvatska Flag Football Liga igra se 5 na 5. Svako polaganje, ili jednostavnije rečeno svaki zgoditak, iznosi 6, nakon čega slijedi bonus napad za još 1 poen. No kako se taj zgoditak zapravo postiže? Cilj je s loptom u ruci doći u označeno polje i ostvariti takozvani touchdown. A nekada su poeni produkt individualnih majstorija, poput ove. Momčad u obrani ima zadatak rušenjem zaustaviti protivnika s loptom, no ne pravim rušenjem, već izvlačenjem zastavice iz džepa. Ekvivalent rušenju u američkom nogometu. Ovdje je umalo došlo do touchdowna, no zastavica je iz džepa izvučena u zadnji čas. Još je puno pravila ovog zanimljivog sporta, a najbolje ih je naučiti na nekoj od idućih utakmica Sharksa. Bravo!
ali sve inače super, tako da je odlično. Pobjedili smo naše... Odbojkašice Dubrovnika izgubile su u prvom kolu Super lige odigranom ovog vikenda u Vukovaru. Istoimeni klub slavio je rezultatom 3-0. S obzirom na cijelu situaciju, kako je sve ispalo sa samoizolacijom i sa manjkom treninga, jako smo zadovoljni jer Vukovar je ipak jedna ozbiljna ekipa koja već godinama u Super ligi i stvarno smo zadovoljni. Borile smo se, nismo im dale da se opuste i jesmo izgubile 3-0, ali ponosne smo. Kakav je roster trenutno u klubu, ne samo za tu utakmicu nego i za ovu koja dolazi, jeste li kompletni? Kompletni smo, da, idemo utakmicu po utakmicu, treniramo za svaku ekipu naravno posebno i mislimo da smo dovoljno pripremljene da se suočimo sa bilo kojim zadatkom. A idući zadatak je upravo Mladost, znamo kakav je protivnik Mladost, što očekivati od te utakmice? Naravno, Mladost je jaka, kvalitetna ekipa koja već godinama drži prvo mjesto, ali smo primijetili smo da u zadnje vrijeme svaka ekipa može dobiti svaku. Naravno, idemo, kao što sam rekla, utakmicu po utakmicu, odigrat ćemo, dat ćemo sve od sebe, pogotovo zato što igramo doma i kako bude, bit će. Najvažnije servisne informacije i najave važnih događanja, kao i uvijek, donosi Libertas Info. Naira Satrijan, armenska pijanistica, održati će donacijski koncert čiji je prihod od ulaznica namijenjen kupnji uređaja za dezinfekciju zraka za odjel pedijatrije Opće bolnice Dubrovnik. Koncert u organizaciji Dubrovačkog simfonijskog orkestra održat će se večeras u atriju Kneževa dvora s početkom u 21 sat. Svi prisutni će imati priliku čuti djelo od Beethovena povodom njegove 250. godišnjice rođenja. Ulaznice za koncert mogu se kupiti u uredu Dubrovačkog simfonijskog orkestra u Lu te na internet stranici ulaznice.hr. Dežurna ljekarna je kod zvonika. Pravila korištenja novčane potpore države mijenja se u ostatku godine. Tko će sve ostvariti pravo i više detalja, doznajte u poslovnim minutama. U prva tri mjeseca korona krize potpora se mogla ostvariti jednim zahtjevom koji je vrijedio za tri mjeseca. Da bi dobili potpore za ostatak godine, poslodavci će morati podnijeti zahtjev i ispuniti traženi uvjet za svaki mjesec za koji traže pomoć, odnosno podnositi zahtjev za svaki mjesec zasebno. Poslodavci koji zapošljavaju do 10 radnika imaju pravo zatražiti potporu ukoliko im je u usporedbi s istim razdobljem lani prihod smanjen za 50%. Potpora iznosi do 2000 kuna na mjesec po radniku i može se ostvariti samo za radnike zaposlene do 31. kolovoza ove godine. Poslodavci iz taksativno određenih djelatnosti, odnosno djelatnosti prijevoza, skladištenja, ugostiteljstva i slično, kako bi ostvarili potporu trebaju imati pad prihoda od najmanje 60% u mjesecu koji prethodi mjesecu za koji se traži potpora. Sektorska potpora iznosi do 4000 kuna po radniku. Poslodavci s 10 i više radnika u svim djelatnostima u kojima je radno vrijeme nedovoljno iskorišteno mogu ostvariti potporu za skraćivanje radnog vremena u iznosu do 2000 kuna na mjesec ukoliko ispunjavaju uvjete. Nesuglasice oko privatnih podataka mogle bi imati ozbiljne posljedice za korisnike Facebooka i Instagrama diljem Europske unije, ali i za mnoge europske tvrtke. Irska komisija za zaštitu podataka prošli je mjesec donijela odluku prema kojoj Facebook više ne bi smio privatne podatke svojih korisnika iz Europske unije transferirati u SAD, već bi ih trebao držati na serverima u Europskoj uniji zbog straha od nadzora tih podataka od strane američke vlade. Ako zaista dođe do primjene te odluke, objasnili su tužbi koje je Facebook podnio Visokom sudu u Irskoj, posljedice za korisnike i brojne tvrtke u Europi mogle bi biti nesagledive. Naime, prema toj tužbi koju je podnijela Facebookova šefica zaštite podataka u Irskoj, u slučaju zabrane prijenosa podataka nije jasno kako bi u takvim uvjetima mogli nastaviti s pružanjem usluga poput Facebooka i Instagrama u Europskoj uniji. Ukratko, to bi značilo povlačenje ove dvije popularne društvene mreže s više od 400 milijuna europskih korisnika
korisnika iz EU, a posebno je naglasila kako su zahvaljujući tim mrežama europske kompanije ostvarile prihode oko 208 milijardi eura. U komentaru za medije iz Facebooka su naknadno objasnili kako najava potencijalnog povlačenja iz EU nije prijetnja s kojom želi izvršiti pritisak na regulatorna tijela da promijene svoju odluku, no naglašavaju kako se kompanija za rad svojih servisa oslanja na prijenos podataka između EU i SAD-a. Ako nema tog prijenosa podataka, neće moći ni nuditi svoje usluge korisnicima u EU. I dok je najavljeno grmljavinsko nevrijeme ipak zaobišlo uži dio dubrovačkog područja, priroda je pokazala svoju snagu na Mljetu. Stanovnici južnog dijela otoka snimili su prekrasne prizore šijuna koji oduzimaju dah. A kiša će nas pratiti i u danima ispred nas. Izgleda da jesen nije stigla samo kalendarski. Više naravno u vremenskoj prognozi. U nastavku dana bit će promjenjivo do pretežno oblačno, mjestimice s kišom ili pljuskovima s grmljavinom. Lokalna oborina može biti i obilna. Puhat će umjereno do jako jugo uz najviše dnevne temperature od 23 do 26 Celzijevih stupnjeva. Lapad, Cavtat i Gorica 26, Gružmo, Košica, Župa Dubrovačka i Gruda 27 Celzijevih stupnjeva. Korčula 23, Vela Luka 27, Mljet i Ploče 22, Lastovo 24, Vid 21, te Metković 25 Celzijevih stupnjeva. Sutra će biti promjenjivo do pretežno oblačno, mjestimice s kišom, pljuskovima i grmljavinom, a lokalno je moguća i obilnija oborina. Puhat će umjereno do jako jugo i jugozapadnjak, najmanja temperatura zraka od 18 do 21, a najviše uglavnom između 22 i 26 Celzijevih stupnjeva. Na Jadranu će prevladavati razmjerno nepovoljne biometeorološke prilike. Zbog toga se kod meteoropata mogu javiti glavobolja, razdražljivost, slaba koncentracija i umor. Tegobe od kojih inače pate kronični bolesnici bit će pojačane vremenskim utjecajem. Dragi gledatelji, toliko za danas u vijestima. Naravno, ostanite i dalje uz program Libertas televizije, ali pratite nas i na društvenim mrežama te na Libero portalu. Hvala na pozornosti. Lijep pozdrav i doviđenja.